Dobro veče ili dobro jutro, poštovani gledatelji, i dobro nam došli u vašu i našu emisiju EZO TV. Ja sam Klean, bavim se astrologijom i u sljedećih sat i pol vremena odgovorit ću vam na svako vaše pitanje, naravno sve osim pitanja vezano za zdravlje. Sve ostalo, dragi moji, što vam padne na pamet, ja sam tu. Ono što meni treba ovo jutro od vas je vaš datum rođenja, mjesec, godina, vrijeme, mjesto, vrijeme ako znate bilo bi idealno i naravno mjesto rođenja. Moja tema večeras je zasigurno, jer smo upravo na kraju godine, dakle vizija 2013. Evo ja ću vam reći kakva je moja vizija 2013. A mene zanima kakvu imate vi viziju za sljedeću godinu. Broj telefona je 060 60 90 90. Naravno, kao i uvijek, ja nisam sama. Sa mnom u studiju je moj dragi kolega Teo. Teo, dobro jutro ti želim. Dobro jutro, Klea, dobro jutro, poštovani gledatelji. Ja sam Teo Crveni mag. Danas otvaram Tot Tarot i Anđelski Tarot. Naravno, odgovaram na sva pitanja i morate Kleu pitati što vas očekuje u godini zmije i imati viziju 2013. Na mene ćete dobiti na 060 60 90 90 i kod 435, a sad vas naravno vraćam astrologinji Klej. Klea? Hvala, Teo. Evo, dragi moji, Teo mi je sada slobodan i s njim naravno razgovarati privatno. Dakle, da biste došli do Tea ili do ostalih mojih kolega koji su ovo jutro za vas, a ima i preko 20-ak. I ja ću svako toliko u emisiji ponoviti, dakle, određenog savjetodavca koji je slobodan. Morate znati princip kako doći do nas sviju. Dakle, glavni broj ulaznica za sve nas bit će vam u toku cijele emisije na vašim ekranima, a on glasi 060 60 90 90. Da biste dakle došli ovdje do mene u studio, ne treba vam apsolutno više ništa osim postavljenog pitanja, pa čak niti to. A da biste došli do mojih kolega, konkretno kod Tea, ukucate kod 435 i naravno direktno ste kod Tea. Ono što je bitna razlika večeras u emisiji između mene i mojih kolega je što sa mojim kolegama razgovarate dakle privatno. Vi ste ti koji limitirate vrijeme pitanja, a ovdje kod mene u studiju, naravno, ja sam ta koja ću morati limitirati nekako vrijeme, jer naša emisija je zamišljena sasvim drugačija. Dakle, evo ga, od sada možete pripremiti svoj datum rođenja, mjesec, godinu, vrijeme, mjesto i evo ga, ja vas čekam nestrpljivo, veselim se vašim pozivima, kao i moje kolege. Evo, dok čekam mog prvog pozivatelja i u toku emisije pričat ću naravno koja je astrološka vizija sljedeće godine, dakle što će se to događati na nebu, kako da iskoristimo taj period, za koga će to biti dobro, za koga će to biti malo manje dobro. Dakle, jako je dobro znati planetarnu energiju koja nam dolazi u susret kako bi ju negdje u maksimumu iskoristili. Evo, dragi moji, kada za par dana, dakle, otkuca ponoć, kada budemo na pragu, kada ćemo ostavljati ovu 2012. godinu koja baš i nije bila lagana godina, morat ćemo priznati, točno u ponoć ući ćemo u 2013. i mjesec, naš predivni mjesec, ustolit će se na nebu i obilježit će nam 2013. godinu. Dakle, 2013. godina je godina mjeseca, što znači da će nam emocije i prave vrijednosti negdje isplivavati i one će nam zasigurno biti prioritetne. Na samu ponoć, ako vas baš zanima, mjesec će biti, dakle, u znaku lava, radit će predivan jedan trigon sa Venerom, što vam definitivno obećava dobar provod gdje god išli. Dakle, a vi koji ste sami, može se dogoditi da upravo na nekakvom neobaveznom partiju Tulumu i možda upoznate ljubav svog života. A ako eventualno vi spadate u one koji možda imaju nekakav odnos i koji možda ne funkcionira onako kako ste zamislili, morat ćete zasigurno u 2013. rješavati taj odnos, jer određena planetarna konstelacija će upravo izbaciti sve ono što nije dobro. Jednostavno će vas natjerati da donesete nekakve odluke u svome životu. Ja naravno ne moram vam napomenuti da me vi u svakom momentu možete prekinuti, jer ja sam ipak ovdje zbog vas, dakle ne da vam držim predavanja, ali nekako mi je dužnost da vam ipak kažem što će se to negdje događati na nebu.
bitne planete koje će nositi velike promjene, pa ja bih čak rekla možda i s onom napetijom konotacijom će zasigurno biti Uran i Pluton koji će raditi kvadrate međusobno, dakle Uran iz ovna i Pluton u Jarcu, dakle u ovoj godini već su nam radili dva egzaktna kvadrata, a radit će to i u sljedećoj godini. I to su kvadrati koji će nositi velike promjene. Kad kažem velike promjene, to znači da će neke biti i neželjene, posebno za one koji će biti pasivni promatrači. Dakle, da bismo napravili neke dobre promjene u našem životu i da bi se veselili promjenama, moramo negdje imati viziju što bismo to mi htjeli napraviti u sljedećoj godini. I ja sam sigurna da mnogi među vama razmišljaju što to nisu napravili u ovoj godini i jednostavno to bi željeli prenijeti u sljedeću godinu. Zato, dragi moji, svi vi koji imate nekakve određene novogodišnje odluke, možda još od prošle godine, a niste ih realizirali u ovoj godini, idemo da vidimo što će vam se to događati u 2013. Da li ćete te vaše neke želje, htjenja koje ste imali, s kojima niste možda bili zadovoljni, da li ćete to ostvariti u 2013. Pa napravimo jedan presjek 2013. po mjesecima možda, ako vam to odgovara, ili možda, evo ga, spadate među one koji jednostavno negdje poslovno, financijski se nisu pronašli u 2012. Dakle, bili su bez posla ili su bili nezadovoljni poslom, pa vas zanima kako će to biti u 2013. godini. Naravno da će ovaj kvadrat Urana i Plutona najviše negdje utjecati na kardinalne znakove i na sve one koji imaju potpis kardinalnih znakova, a to su Jarci, Vage, Ovnovi i Rakovi. Dakle, ti znaci, generalno, ponavljam generalno, će imati promjene i možda na prvi mah i neće se dobro snaći u tim prvim promjenama. Dakle, dragi moji kardinalci, budite spremni na promjene koje nam dolaze. Međutim, imamo Neptuna koji nam je i dalje i koji će i dalje cijelu godinu biti u ribama. Dakle, on je negdje zauzeo svoj tron i izuzetno je upravo tu jaki. I dalje će nam snovi biti jaki. I dalje je moguće da čuda i snove pretočimo u stvarnost. Zato nemojte mi gubiti nadu, nemojte mi biti negdje mrzavoljni, nemojte negdje nevjerovati. Osnova za sve, dragi moji, je da vjerujete u promjene koje vam dolazi. I ne samo to, jednostavno poduzmite akcije. Naravno, 21.12. nije nam bio smak svijeta, kako su godinama ga mnogi katastrofičari predviđali, ali ipak, ako ćemo reći smak, ja vjerujem da se mnogima smak negdje dogodio u glavi i da tada su ljudi počeli u stvari vidjeti da život ide dalje i da ide dalje onako kako mi želimo i onako kako ćemo ga uzeti u svoje ruke. Zato ja bih zasigurno rekla da smo 21.12. u 11.11. zakoračili u jedno novo doba. I htjeli vi priznati ili ne, mi smo tu. Htjeli vi priznati ili ne, promjene su nam servirane i ponavljam, ne bi bilo mudro da jednostavno te promjene ne dočekamo spremni. 060 60 90 90. Dragi moji, ja znam da vam ja ovako interesantno pričam, ja znam da me vi slušate, ali, dragi moji, ja bih voljela da jednostavno vi, eto, i postavite pitanje. Sigurna sam da imate svoje neke vizije koje biste htjeli ostvariti. Ja ću vam reći da li moja astrološka vizija i vaša vizija, da li se tamo negdje podudaraju u nekakvom mjesecu. Ali evo, i Teo vam je astrolog, da se mi razumijemo, i Teo je i crveni mag. I evo, ako želite razgovarati privatno sa Teom, sada vam je, dragi moji, mogućnost. Dakle, 435 je njegov kod. Dakle, Teo će vam objasniti planetarnu konstelaciju koja se događa na nebu sljedeće godine, što će to bitno biti i naravno kako će to utjecati na vas. A sada da vidim, ko je sada slobodan. Evo ga, Iris, dragi moji, na kodu 473. Svi ste imali prilike vidjeti našu Iris ovdje na mom mjestu. Naša draga vidomjakinja koja je kao prvo izuzetno jedna draga i kvalitetna osoba. Osim toga, ona je stvarno vidovita i njoj ne morate postaviti pitanja. Ona će vam reći kakvu ona ima viziju za vas. Ja ju toplo preporučam. 473 je njezin kod.
Helena na kodu 485. Ona će vam, dakle, vrlo, vrlo precizno, točno objasniti numerološki što vas očekuje u sljedećoj godini, koji su vaši dobri mjeseci, kako da se ponašate u određenim mjesecima i kada da izvučete maksimum, svi uznate, a sutra će i ona ovdje biti na mojem mjestu. Dakle, 485 je njezin kod, ja ju stvarno toplo, toplo preporučam. Goga na kodu 495, Goga se bavi tarotom. Dakle, nema pitanja na koje vam Goga ne može dati odgovor. Evo ga, sada je slobodna i ja ju toplo, toplo preporučam. Ja vam moram, dragi moji, napomenuti da moje kolege, bez obzira s kojom metodom se bavili, oni vam mogu, dakle, upravo tim metodama i tehnikama objasniti što vas očekuje, dakle, koje su vizije njihove u odnosu na vas u sljedećoj godini. Dragi moji, Antonija na kodu